Ivane, kako si? Pa, je li trema? Pa, malo, više umoran još od natjecanja. Znači nije trema pred kamerama? Pa nije. Ono što je važno, Tina, da na našim gledateljima kažemo, pa Ivan je bio, gdje i što je osvojio. Tako. Velika medalja opet za Hrvatsko hrvanje, to sam htio reći. Jesi li zadovoljan broncom? Pa jesam jako. Mislim, prva moja medalja, tako da mi je to veliki poticaj za dalje. A misliš da si mogao možda neki drugi uspjeh ostvariti ili ti je ovo baš bilo... Pa mislim da sam mogao, to ću probati sad na svjetskom kroz dva mjeseca, se bolje pripremiti do finala, nadam se. Ajmo samo jednu rečenicu po ono što sam rekao. Dakle, bio si na Europskom prvenstvu, tako, za da. Juniore. Kvaliteta hrvatskog hrvanja definitivno posljednje vrijeme dolazi do izražaja, jer osim seniori vidim da i mlađe kategorije polako prate ove seniore na pravom putu. Velike stvari se događaju u hrvanju. Pa je, to je, mislim, Sparenzi mi najviše pomažu, jer ja treniram sa seniorima, tako da mi to već postaje navika, dobro mi ide. I mislim da tu i moj trener mi je pomogao puno u pripremama za taj turnir i sve to. A kakva je bila konkurencija na natjecanju? Pa jaka. Mislim, ja sam znao da sam u top 5 i nadao sam se medalji. Još kad sam vidio ždrijeb, očekivao sam medalju da ću tako da... Imenjače, ona tebe ne doživljava 2%. Pa sad ću ja nju nešto pitati. E, tako je. Ja vidim, ona se ulovila Ivana zato što ima medalju, a ja sam ulovio tebe zato što si ti struka. Dobro. I kao izborniče moj, daj ti meni reci šta se pametno događa u hrvatskom hrvanju. Medalja na Europskom prvenstvu našeg juniora. Što je to u posljednje vrijeme da je hrvanje postalo jedno od zaštitnih znakova uz, ajde, recimo, tekvando, karate, dakle, borilačke sportove, judo? Pa ovako, pa iza svih tih rezultata mora stajati nešto, kao što ste rekli, ali znači stoji, znači, obrazovani treneri i jako, jako dobar rad u klubovima, znači unutar Hrvatskog kluba Sesvete. Sad ovo je, recimo, povijesna medalja za Hrvatski klub Sesvete. Nakon 60 godina postojanja kluba, prva velika medalja je došla, evo, sad, može jedan pjesak, evo. Da. I... Pričat ćemo... Evo nas nazad, dragi gledatelji, tema je hrvanje. Sa nama su u studiju osvajač bronce na Europskom prvenstvu za juniore Ivan Huklek i naravno njegov trener Anton Đok. Ivane, pa osvojio si brončanu medalju u grčko-rimskom stilu. Zašto baš grčko-rimski stil? Pa ne znam, u Hrvatskoj je taj najzastupljeniji, ajmo reći, jer nema puno slobodnog stila, pa kad sam počeo trenirati, tak sam i krenuo s grčko-rimskim stilom. A šta, teži je slobodni stil ili... Pa ne znam, meni je osobno ljepše Hrvat grčko-rimski kad gledam ovako. Evo da, ne... Stvar je tu i tradicija, znači još u bivšoj Jugoslaviji tradicija, tradicionalno se u Hrvatskoj hrvalo grčko-rimski stil, dok su u bivšoj državi, znači Makedonija i ove dole južnje, one su hrvali više slobodni stil, tako da je to iz još bivše države ostao taj sistem. Znači grčko-rimski stil je cijela Hrvatska, znači to nam je bazično hrvanje. A da li imamo predstavnika u slobodnom stilu? Ako taj stil nam još nije razvijen i radimo još na tome. Znači na tom nekom konceptu da se uključuje čak i slobodni stil, da u neke škole stavljamo i slobodni stil, ali to je još u razvijenjima. Znači, pa ćemo vidjeti, možda se još neki koncept tu napravi da se nekako spoji u mlađim uzrastima, da se radi paralelno i grčko-rimski i slobodni. Mađari imaju taj neki sistem i onda u periodu od 12-13 godina ih usmjeravaju koji je bolji za slobodni stil, koji je bolji za grčko-rimski stil. Znam da puno djece ovako ide u košarku, u nogomet. Kako je u hrvanju? Jel dolaze puno mladih? U hrvanju vam je, recimo, u Sesvetama jako dobro. Znači, hrvanje je postao brand, znači, djeca nam sama dolaze, sve škole su nam pune, znači, preko 200 mladih članova smo u prošloj sezoni skupili. Znači, Sesvete, taj istočni dio grada, živi taj naš sport. I evo sad, Ivan Huklek nam je jedan mladi koji će biti uzor tim našim mladim dečkima koji su došli. Tako da nam ta medalja sad u klubu Sesvete jako puno znači. Znači, Hrvatska kao mala zemlja, ali ima izvrsne Hrvače. Imamo dobre Hrvače, da, ali iza toga stoji jedan sustav, jedan rad, što smo grenuli pričati, znači stručni treneri. Znači, u Hrvatskom klubu Sesvete ima odličnog trenera Slavka Benčeca, imaju odličnu upravu u klubu, znači sve kockice su sad sjele na svoje mjesto i ovaj rezultat je potvrda da se radi kako treba i Hrvatsko hrvanje, znači, ima par takvih klubova koji su kičma cijelog saveza. A ostali predstavnici na ovom Europskom prvenstvu za juniore, na kako ovom su europskom, prošli? Da. Antonio Kamenjašević je na prošlom prvenstvu Europe do 23 godine.
bio finalist i bio je osvajač srebrne medalje. Imali smo ga prilike vidjeti u emisiji. Da, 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 da. Na ovom prvenstvu je pobjedio predstavnika Norveške i u drugom kolu je izgubio 3-1 od predstavnika Turske. Imali smo malih zdravstvenih problema i mislim da će za prvenstvo svijeta biti puno bolji. Drugi predstavnik je bio Jurica Grbeniček, on je u prvom kolu izgubio od predstavnika Norveške. Samo troje nas je išlo. Aha, da, dobro. A kakvi su planovi za dalje, sad poslije ovog prvenstva? Za dalje? Pa, struka radi na jednom projektu koji se zove Olimpijske igre Seul. Znači, već se sada priprema, znači, za taj olimpijski ciklus, za taj period od 4 godine, već se sada radi na tom nekom globalnom planu sa tim nekim novim mladim dečkima koji dolaze, da se spoje sa ovim starom generacijom koja je već iskusna, znači Božo Starčević, Žuga i znači Etlinger, ta jedna stara generacija naših osvajača svjetskih i europskih medalja, sada uključujemo i naše ove mlade dečke i da napravimo taj jedan projekt koji nas čeka za 4 godine. Ti, Ivane, planovi? Pa, ideš prvo malo odmoriti? To je prvo, da, pa poslije opet pripreme za svjetsko prvenstvo. Anton, ti imao koje pitanje za mene ovako? Da, pošto ste položili Hrvanje sad prije par dana, čuo sam. Da. Pa mi možemo malo početi i intimizirati ove odnose u studiju, vidim ja. Sport nedjeljom, mijenjamo emisiju pod hitno. Morat ćemo, vidim ja. Pa kolegica s kineziološkog fakulteta, pa moram par pitanja u struci sad, pošto je Hrvanja položila, koja je ocjena bila, eto, bar da to znamo. Pa, odličan. Odličan, evo, pljesak. Pa da! Ne pristajem na manje. Ko bi rekao? Ne pristajem na manje. Da, dobro. Ja učim za 5 ili za ništa. I što su sad rekli za kraj, kakav je, rekli smo, plan i programu, ali ima li nešto što našu reprezentaciju mlađe kategorije čeka u ostatku sezone, odnosno u nastavku? Sezona je nama sad, znači, završio je ciklus prvenstva Europe, sada ide ciklus prvenstva svijeta koje je u 9. mjesecu. Sad sljedeća 2 mjeseca su pripreme. Tako je, sad imaju tjedan dana slobodno i onda poslije toga se već kreće za prvenstvo svijeta, znači cijelo ljeto smo u fulu. Odlično. Dolazimo polako do samog kraja ovog našeg razgovora. Antone, odnosno Ivane, imaš li nekakvu svoju zvijezdu vodilju ili neku ideju kako bi tvoja karijera trebala izgledati? Pa, ja se nadam olimpijskim igrama, to je cilj svakog sportaša, ajmo reći. Tako da se nadam kroz 4 ili 8 godina olimpijske igre. Opa! To ti želimo od srca kao ekipa Sporta nedjeljom. Evo dok smo gledali malo kadrove jednog od nastupa hrvatskih naših predstavnika na Zagreb Openu. Nadamo se da će jedna ovakva natjecanja poput Zagreb Opena iznjedriti danas sutra naše vrhunske uspješnike u ovom sportu. Hrvatska je poznata bila po hrvanju, ali neke stvari ipak se kreću prema boljem, barem za ove male sportove, uvjetno kazano male sportove, kad govorimo o svjetlima reflektora, ništa loše nismo mislili. Gospodo, hvala vam lijepa na dolasku, Tina, hvala tebi.